A u Bogdanovcima je danas obilježena i 20. obljetnica postrojavanja nenaoružanih odreda. Naime, 10. ožujka 1991. više od 2500 mladića s područja današnje županije Vukovarsko-srijemske postrojilo se na dolu kraj Bogdanovaca, pokazujući svoju spremnost na obranu domovine u trenucima kada je iz dana u dan postajalo sve jasnije da Hrvatskoj neće biti dopušteno da mirno napusti Jugoslaviju. Neki od preživjelih sudionika postrojavanja u koloni su od centra Bogdanovaca otišli do dola, položili cvijeće u spomenik postrojavanju i pomolili se. Poneki od njih na ovo mjesto došli su prvi put nakon 20 godina. Postrojavanje 1991. pokazalo da su Hrvati spremni braniti svoju domovinu, a u mjesecima koji su slijedili tu spremnost su itekako i dokazali. Pratili smo nesreću koja se spremala na ovaj prostor. I imali smo sreću da je Merčep, nažalost, koji je završio još uvijek, progoni se naši branitelji, pa i on među njima. E on je tada prvi puta okupio na cijeloj općini Vukovar ovdje negdje oko 2500 do 2700 branitelja budućih. Postrojavanje bilo začetak osnivanja 204. Vukovarske brigade. Tada je prvi puta u Hrvatskoj rečeno moramo prihvatiti oružje i branice. Evo, to je bilo na ovim prostorima i ovo je prostor gdje je i počela obrana na ovaj način. U centru Bogdanovaca pripadnici postrojbi koje su se ovdje borile u Domovinskom ratu, ali i predstavnici općine, grada Vukovara i županije Vukovarsko-srijemske položili su vijence na spomen obilježje svima poginulim u obrani. 20. obljetnica postrojavanja prisjećanje je na teško, ali herojsko vrijeme. Ponosni pogled u prošlost svih onih koji su ga proživjeli, ali i prisjećanje na sve one koji su pali u Domovinskom ratu.